upravo zato moramo voditi računa o zaštiti, o mjerama o kojima sve znamo, a osobe koje idu negdje vani uistinu bi trebale voditi računa kad se vrate kako se ponašati i kako se pridržavati mjera da ne bi raširili bolest dalje. Evo, mi smo sada sve kontakte obradili, odnosno obrađujemo i dalje i stavljamo se u izolaciju i nadamo se da neće situacija eskalirati, ali evo, kažem, dolaze, granice su otvorene i moramo očekivati, ali zato se čuvamo. Tak, pozvan kontakata odraditi na našem nastavnom zavodu za javno zdravstvo. Svi su dobili upute, svi su već u samoizolaciji i dosta široko se obrađuju kontakt. Možete biti konkretni, odakle dolaze ti zaraženi, je li to Bosna i Hercegovina, Srbija, Crna Gora? Iz susjednih zemalja, da, iz Srbije imamo kontakt i iz Bosne i Hercegovine. Je li to Sarajevo, koji grad možda, možete li to malo konkretnije reći? Ne mogu vam konkretnije reći, ali uglavnom iz susjednih zemalja koji imaju puno lošiju epidemiološku situaciju nego što je kod nas. Trebaju roditelji u školi Marijan biti zabrinuti, slati djecu, kako su vaše preporuke? Ne treba nitko biti zabrinut, mi epidemiolozi radimo svoj posao u kontinuitetu i ukoliko bude potrebe za bilo kakvim epidemiološkim mjerama, odnosno provođenjem, svi oni koji budu podvrgnuti takvim mjerama će biti obaviješteni o tome. Kako ocjenjujete sadašnje mjere? Distance, dezinfekcije? Ono su pridržavanje. Svega pridržavanje mjera. Svi smo se pomalo umorili od situacije koju smo imali ove zime i proljeća i opustili smo se, a bojim se da smo se malo možda i previše počeli opuštati. Mi smo svo ovo vrijeme očekivali da će biti slučajevi koji će biti povezani sa putovanjima izvan Hrvatske, jer eto vidimo da je epidemiološka situacija takva kakva je u našem okruženju i evo još uvijek moramo zadržati još neko vrijeme tu jednu odgovornost, ne prema samima sebi, nego i prema svima drugima kojima dolazimo u kontakt.